Ovih nas dana sunce sve češće iznenadi, a kada dođe toplije vrijeme nekako svi počnemo intenzivno razmišljati o tjelovježbi i promjeni prehrambenih navika. Naši junaci makeover priče dobro su zavrtjeli kotač promjena, a sada intenzitet njihove motivacije lagano i popušta. Ja sam trenutno u fazi stajanja. Dobro. Mislim, došla sam do te neke kilaže i već valjda 3 tjedna držim tu kilažu. Mislim, tješim se s tim da, bar se nisam udebljala još više. Da. I onda sam razmišljala, ok, očito negdje moram rezati, ili će biti prehrana, ili će povećati kardio i te stvari. Sad si ti došla u fazu kad je to malo počela biti zastajkivati, postala konstanta, tijelo se malo privikava na ovaj režim koji sad imaš. Sad možeš 2 koraka napraviti. Možeš ili smanjiti prehranu, ili povećati neke vanteretanske aktivnosti ili nešto. Znači povećati kardio, možda povećati dužinu treninga, povećati potrošnju. Ja bi, poznavajući tebe, možda da malo povećaš aktivnosti, da ostaviš hranu kako je. Znači da isto nosiš kalorija, samo napraviš još malo veći deficit sa aktivnostima, prošećeš do faksa, ne znam, do dućana. Sad će to trajati još jedno tjedan, 2 i onda će valjda tijelo početi surađivati s tobom. Okay? Sad mi nemoj izgubiti motivaciju, sve će biti u redu. Ne želim više trenirati, da mi onak kile stoje. Dobro. Isto pred ogledalom sve stoji. Onak na dobro, ali ja mislim da ti tamo trebaš više početi jesti. Sam više početi jesti. Da, priznaj da se nisi držio režima, kako smo rekli. Slabo sam jeo. Za razliku od režima, naravno više nego prije. Da, da. A to je ništa. Ja sam tebi rekao 5 obroka, ali ti sigurno toliko ne pojedeš. Koliko pojede obroka? 3-4. Probaj dodat malo. Pa je, tak je. Znači treba se samo šopati. 100 grama tjestenine meni nije trpanje, meni je to njam. Dobro, ali pojedem još ostalo. Znači sam trpaš što više. Sada je pravo vrijeme da se primijene svi savjeti i naučene vještine kako bi se intenzitet održao. Možda je baš sada najbitnije ispraviti neke česte pogreške koje su se uvukle u vježbačku rutinu. Stručno oko trenera savjetnika tu će odmah uvidjeti kako te greške ispraviti. Danas će nam Siniša raditi leđa. Leđa je obično teško dosta pogoditi većini početnika, čak i naprednim vježbačima. Teško sjete taj mišić dok ga rade. Ne mogu se točno fokusirati, zato ćemo raditi baš akcent da razviješ tu poveznicu mozak-mišić, stavit ćemo manje kilaže, a bitnije će ti biti da stisneš, da jače kontrahiraš mišić, da ga što bolje osjetiš i to će kasnije biti napredak puno bolji. Ajde, danas ćemo raditi veslanje stojeće, znači jednoručno veslanje na sajli, sa što manjom kilažom, baš ćeš paziti tu na pokret, doći ćeš gore, kontrahirat ćeš mišić, stisni ga i bolje ga osjeti i lagano vraća nazad. Eksplozivnije prema gore, stisni, nije bitna kilaža, samo ga stisni. I to, fokusiraj se baš na lat. To. Nije mi bitno koliko kilažu dižeš, nije mi bitno koliko ćeš ju dići, samo mi je bitno da osjetiš što jače taj mišić. Da osjetiš taj famozni takozvani pump. U ove će se savjete za vježbanje odlično uklopiti i ovo tjedni trenerov savjet. Moj savjet svima koji možda nekad izgube motivaciju jer ne vide rezultate nekog određenog vremena, ja želim samo reći da je to normalno, teško je postići neke rezultate u brzom i kratkom vremenu. Neka se samo zapitaju zašto nema rezultata, neka pokušaju logički razmisliti o tome, raspitati se okolo i kad uoče razliku gdje griješe, neku rupu da nađu, neku poprave i sigurno će rezultati doći kada tada. Ok, sljedeća vježba će nam biti jednoručno veslanje na klupici. To je isto jedna vježba koju je teško osjetiti, teško naučiti. Znači opet, u početku se nikad nećemo fokusirati na veću kilažu, da je bućica što teža, nego ćemo se fokusirati da što bolje osjetiš ovaj tu mišić. Stisneš ga, zadržiš ga u kontrakciji ili lagano puštaš. Brže odeš gore, zaključaš, to i lagano puštaš natrag. Ok, Divna, ti ćeš mi danas odraditi kružni trening. Sastojat će se od ženskih sklekova tu. Onda ćeš poslije toga odraditi leđa sa ovom šipkom, veslanje. Iskoraci, sve do tamo i nazad, do kraja dvorane i nazad. Uzet ćeš ove bučice od 3 kile, radit ćeš biceps, odmah ćeš peći na ramena i onda trbuh opet na struneći, dobro? I onda koliko krugova? I tako odradi 5 krugova. Malo dobro? Previše. Ajde da vidimo kako to ide. Sljedeća vježba će biti veslanje na T-bar vježbi.
ili takozvani T-bar šipci. Tu je znači nam jako bitno da što više zaključaš tu iza leđa, lopatice što jače spojiš jednu s drugu. Kilaža nam naravno isto ovdje nije bitna, ne radimo snagu, radimo mišiće. Samo volumen radimo, bez snage. Spojiš gore, lako je fino prema gore i fokusiraš se da što jače osjetiš taj mišić. Idemo vidjeti kako nam Divna napreduje, i ona gotova, odradila pošteno taj kružni trening. Oho, neko nam je vrijedan. Jesi, evo, baš smo i mi gotovi. I jesi se iscrpila dovoljno? Užasno mi je vruće. Odlično, to je cilj. Da mi je vruće. Da ti je vruće. Termogeneza, fat burn. Ok, ekipa, gotovi su za danas. Vidimo se onda sljedeći tjedan. Korak po korak i rezultati moraju stići. Najteže je održati razinu motivacije, zato vam je ponekad i potreban potisak trenera ili partnera u vježbanju. Poznata je i ova izreka koja je mnoge motivirala. Netko ima entuzijazam 30 minuta, netko drugi 30 dana, ali onaj koga ima 30 godina napravit će uspjeh od svog života.